Hvala vam lijepo, ja vas srdečno pozdravljam sve skupa, evo danas u ovoj prekrasnoj dvorani za proslavu 30 godina ovdje osnutka naše županije. Mi smo evo jutros bili na groblju gdje smo dali počast svima onima koji su dali svoje živote da bi mi mogli uživati danas i biti ovdje i slaviti ovaj rođendan. Ja posebno zahvaljujem premijeru Andreju Plenkoviću što je danas došao ovdje s nama proslaviti rođendan. Zahvaljujem svim onima koji su bili ovdje. Posebno ću se osvrnuti na sve one koji su ovih 30 godina dali doprinos da naša županija, koja je bila jedna od najviše stradalih županija u Domovinskom ratu, koja je bila okupirana, koja je bila razrušena, danas bude perjanica među županijama, jedna od najuspješnijih županija u Hrvatskoj. Dakle, zahvaljujem svima onima, od mojih prethodnika do županijskih vijećnika, do svih onih djelatnika vrijednih županije, svih naših djelatnika, svih ustanova naših, koji su na bilo koji način doprinijeli ovome gdje mi danas jesmo. Naravno, imali smo jedan osvrt na sve ove 30 godina, ali imamo i jedan dobar i kvalitetan pogled u budućnost. Čuli ste i izlaganja premijera, a i znate dobro da je pred nama nova omotnica od 25 milijardi EU fondova, 25 milijardi eura. Zadarska županija ima projekte i imat će ih još više i spremni smo i spremno dočekujemo novo razdoblje koje je pred nama. To je razlog da budemo još kvalitetniji, još bolji, da radimo marljivo i da osiguramo svim našim građanima što bolji i što kvalitetniji život u našoj županiji.